pokusi, kad se nešto radi, neke, nešto se stavlja, nešto miješa. Ishod je drugačiji. Isto tako kod eksperimenta ne možeš utjecati na ishod, na rezultat. Tako isto kod pokreta. Ti znaš što želiš napraviti, ali svaki put će biti drugačiji rezultat. Dakle, eksperiment je za mene kada ti torta uspije i sulite, onda ti od nje tražiš. Kod eksperimenta imamo neki zadani cilj prema kojem idemo, a kod improvizacije u biti ne znamo što će se dogoditi, samo idemo kao go with the flow. Improvisation would be the continual process of always destroying and reevaluating all values. An experiment is something you do that releases an antagonistic force against you. Improvizacija je kad više gledaš u zrak nego ispred sebe i više gledaš unutra nego ispred sebe. Eksperiment je kad me mater poslala na faks u Zagreb, a improvizacija je način na koji se ga uspio završiti. Eksperiment je kad uzmem i pikam. Pa onda neki put i napikam nešto dobro, onda još pikam dalje i gledam što bolje paše. Uglavnom puno pikanja. Za mene eksperiment, naravno u značenju riječi da nešto pokušaš da vidiš kakav će biti ishod bez obzira da li bi očekivan ili neočekivan, u stvari život sam što drugo, s obzirom da čovjek zapravo ne može apsolutno znati kako će nešto ispast dok to sam ne napravi. Bez obzira radilo se o pjesmi, knjizi, filmu, stripu, prezentacije nisu dovoljne, ideje, crteže, skice, dok ti ne napraviš ne znaš kako će ispast. Drugim riječima, i u tri riječi, sve je eksperiment. We'll be right back.